So take your cock out, shove it in my ass, fuck me until you come. Oops, I mean fuck me in the ass, cause I love Jesus. The good Lord would want it that way. Give me that sweet sensation of a throbbing rationalization. Koje je vaše mišljenje oko ovog što ove udruge traže da homoseksualci imaju obitelj? To uopće je sotonsko i mislim nastarano i bolesno. To je stvarno ruglo, veliko ruglo za naš opće svijet. Ja to ne mogu, ako je već nešto postoji, ako Bog im je to valjda isto dozvolio, ali neka to bude u tišini. Mislim, u biti da trebali bi se liječiti ljudi koji imaju takve probleme. Pa mislim da mnogi se stide tog i ne žele, a neki iz prkosa, iz neki bezvezni, iz neki bolesno umni razloga, kao što imaju ovi što su malo hendikepirani, kao što šepaju ili nešto, tako neko u glavu, mozak, i on misli da je to normalno. Fuck me in the ass, cause I love Jesus. The good Lord would want it that way. Božić nas poziva kako čuvati sveto vlasništvo obitelji, tu prvu školu odgoja. Satan, Satan, Satan! Ako mi možemo u tišini živjeti, onda bi trebali i oni. A možete mi reći, molim vas, zašto se takvi ljudi ne liječe? Pa to i mene interesira. Imaju mogućnosti, ali eto. Recite, molim vas, Pliva je izumila homoleksis, homosklerin, ali se to taji od hrvatskog naroda. Zašto je to tako? To je meni isto prvi glas da to uopće postoji. Ne znam, eto vidite, to je ono što kod nas, što je dobro za narod, to se skriva. A ono što ne valja, to je na velika zvona. Predsjednik uprave Plive, gospodin Orešković, je izjavio nedavno uspjeli smo. To se referirao na taj lijek. Da li to treba proširiti među hrvatskom narodu, da oni to znaju? Normalno, pa to je najnormalnije. Pa i ti ljudi bi bili sretni. Ja mislim da bi oni bili puno sretniji nego ovako šta žive. To nije život. Jer klinička ispitivanja su pokazala da se to može primjenjivati i na djecu. Eto. Sve je u dobrim rukama, ali ne da se u javnost. Fuck me in the ass, cause I love Jesus. The good Lord would want it that way. Ma ne, to nema veze sa zdravom pameću, ne. Obitelj je brak između žene i muškarca. I samo tako, ako se držimo Božjih zapovjedi, ako vjerujemo Isusu Kristu, onda nam je sve jasno. A zašto oni to traže? Šta je po vašem mišljenju razlog? Sad, mislim da je to zamka zloga, jel? A recite mi, molim vas, zašto se takvi ljudi ne liječe? Pa zato što u današnje vrijeme se sve relativizira, jel? Sve je normalno, sve onako. Pa eto, trebamo moliti za njih. Da. Recite mi, kako komentirate činjenicu da je Pliva izumila lijek homoleks i homosklerin, a to se taji od hrvatskog naroda? Prva vijest, evo nisam još čula nikad za to. Ovo je materijal koji je Pliva izdala. Znači, radi se o homosklerinu, gdje je gospodin Tihomir Orešković, predsjednik uprave Plive, rekao uspjeli smo. I također se radi o lijeku homoleksu Plivinom, međutim to se taji od hrvatskog naroda. Evo, hvala vam puno na informacije, evo, ne bi znala. Fuck me in the ass, cause I love Jesus. The good Lord would want it that way. Koje je vaše mišljenje oko ovog što ove udruge traže da homoseksualci imaju obitelj? To uopće je sotonsko i mislim nastarano i bolesno. Recite mi, zašto se takvi ljudi ne liječe? A vjerovatno i druge bolesti kao alkohol, kao psiha, sve ako neko im ne pomogne ili sami neće poći jer su nastrani i bolesni. Recite, možda ste vi vidjeli da je Pliva izumila homoleks i homosklerin, ali da se to taji od hrvatskog naroda. Gospodin Tihomir Orešković, predsjednik uprave Plive, kaže uspjeli smo. Doktorica Sandra Pekar sa KBC Rebra kaže uspješno liječi homoseksualne devijacije.
Dr. Miroslav Nakić sa KBC-a Sestre milosrdnice kazuje, preporučuje se djeci predškolske dobi. Zašto se to taje od hrvatskog naroda? Evo ja ne znam, mnoge stvari se taje, vjerojatno da se izopači naš kršćanski stav crkve, inače kršćanstva i onako kako sam rođena i odgojena i vjerom, to znači sve te sakramente dobila. Ja sam to do života, ne mogu ja ulaziti u tuđe psihe i bolesti. Recite mi, molim vas, jeste li vi za to da svaka hrvatska obitelj dobije Homolex i homosklerin? Ne. Mislim, ne svaka naravno, nego svaka ova homoseksualna. Da se liječi. Svaki lijek je za određenu bolest. No. Eto, pa i tako da dobije i da ne ugrožava se druge ljude ni mišlju, niti drugim situacijama. Hvala vam najviše, Bog vas blagoslovio. Fuck me in the ass cause I love Jesus. The good Lord would want it that way. Pa ja sam za definitivno obitelj muškarca i žene, tako da sam definitivno protiv toga. A zašto oni to traže? Ne znam, vjerojatno bi htjeli znači da njihov brak bude isto kao muškarca i žene, ali definitivno tako stvari mislim da ne bi bile dobre. Da li se to može definirati kao bolesno? Da, ja mislim da da. A zašto se takvi ljudi ne liječe? Ne znam, to mislim da je problem cijelog zdravstva, ali i naše vlade, nažalost. Možeš li komentirati, evo iz Plive smo dobili prospekt gdje kaže da su izumili homosklerin i Homolex, gdje kaže doktorica Sandra Pekar sa KBC Rebra uspješno liječi homoseksualne devijacije, a dr. Miroslav Nakić kaže preporučuje se djeci predškolske dobi. Zašto se to taji od hrvatskog naroda? Nemam pojma, ja sam sad isto prvi put čula. Imaš kakav komentar na to? Pa loše. Mislim, u biti da trebali bi se liječiti ljudi koji imaju takve probleme, ali ne znam zašto to nije u javnosti. Ako je već znači, tako nešto postoji, trebalo bi dati javnost da se znači, većina ljudi proba liječiti. Fuck me in the ass cause I love Jesus. The good Lord would want it that way. Pa mislim da je to jedna katastrofa. Mislim da to nije dobro. Ja posvojenje dao normalnim osobama, znači osobama muškog i ženskog pola, znači mužu i žene koji iz nekih zdravstvenih razloga ne mogu da imaju djecu. A inače ovo sve homoseksualno, to je samo proizvodnja, unakaženje, kao da to dijete date u pakao ili među neke zvijeri. Ništa drugo. A recite mi, molim, zašto se takvi ljudi ne liječe? Pa mislim da mnogi se stide tog i ne žele, a neki iz prkosa, iz neki bezvezni, iz nekih bolesno umni razloga, kao što imaju ovi što su malo hendikepirani, kao što šepaju ili nešto, tako neko u glavu, mozak, i on misli da je to normalno i lijepo mu je gdje kontra ostalim čini to. Recite mi, molim vas, zašto hrvatska javnost ne zna za plivine lijekove Homolex i za plivin lijek homosklerin koji liječi homoseksualizam? Ovdje možete vidjeti da doktorica Sandra Pekar iz KBC Rebra kaže uspješno liječi homoseksualne devijacije, a dr. Miroslav Nakić iz KBC Sestre milosrdnice kaže preporučuje se djeci predškolske dobi. Zašto to hrvatski narod ne zna? Mislim da pojedine stvari kriju više iz nekih ekonomskih razloga, da bi neko drugi možda radio ili to ne bi dobro išlo, ili neko mi odgovara da ovo sve ide u jedno haotično stanje tim bolesnim umovima. Mislim da ovako sve što je gore, njima je to sve bolje. Jasno. Recite mi, molim vas, da li je u stvari ovo prikrivanje ovo svega, da li je to djelo Sotone? U to ne mogu nešto da tvrdim, a po mom jesti. A sad da ja nešto dokazujem, da stojim, da sam ja to vidio ili da ja to znam, ne, meni samo to tako djeluje da može samo to biti sotonsko. Recite mi, molim vas, bi trebalo znači Homolex u svaku hrvatsku homoseksualnu obitelj? Pa sad ne možemo nikom natura da se liječi, znači... Ne, mislim sistematskim zdravstvenim pristupom. Tako je, to bi trebalo da se svrsta u normalno liječe, tako je, za sve kako se cijepom protiv gripe, malarije ili ne znam čega, trebalo bi jedan vid nekog medicinskog pristupa toj bolesti. Hvala vam najljepše. Molim, lijepo živjeli. Fuck me in the ass cause I love Jesus. The good Lord would want it that way. Da li je taj homoseksualni lobby toliko jak u Hrvatskoj? Pa u zadnje vrijeme sve jače i jače. Možda je zbog toga što se brani ili kaj znam i što su u tome što su u ovome
te parade i to, ljudi su, a većina revoltirani. Mislim, ne odobravam nasilje nad njima i tako dalje, ali mislim... Dobro, tu i tamo, samo tek toliko da dođu pameti. Da, ali, da, baš to. Recite mi, molim vas, znači, je li homoseksualizam dijelo Sotone ili dijelo Boga? Pa, čujte, ja sam katolik. Sotone, pazite, moramo razriješiti neke između Boga i Sotone. Ja mislim da a ne, više može biti dijelo Sotone nego Boga, ne? Slažemo se, naravno. Da. Hvala vam najljepše. Nema na čemu. Fuck me in the ass cause I love Jesus. The good Lord would want it that way. Pa mislim da to njima ne pripada. Mislim da to nije u redu i da jednostavno treba podržati ovu našu inicijativu da muškarcu i ženi pripada i brak i posvajanje djece i naravno i manje djece. A recite mi, zašto oni to traže? Zašto su toliko baš inzistiraju na tome? Pa zato što žele srušiti instituciju braka. Njima nije, ja mislim, do braka, nego oni žele jednostavno to, kako bi rekla, srušiti to tradicionalno poimanje braka, da se jednostavno izjednači i da nema neku vrijednost kao takvu. So take your cock out, shove it in my ass, fuck me until you come. Ja mu ne bi dala ni mačku, a kamoli djecu. A zašto oni to traže? Ne znam. I zašto toliko inzistiraju na tome? Ne znam ja, ali oni ne mogu biti nikako roditelji djeci. A recite mi, molim vas, je li to bolest? Je, po meni je. A zašto se to ne liječi? Ne znam, možda ne postoji lijek. Mi smo dobili iz Plive, da vam pokažemo. Nemojte. Pogledajte, iz Plive smo dobili, znači, oni kažu homosklerin, uspješno liječi homoseksualne devijacije. Pa što onda ne probaju? Vidite, ali to se taji od hrvatskog naroda iz nekog razloga. Ne. Pogledajte s druge strane, Homolex, Pliva. Pogledajte, dr. Miroslav Nakić, KBC Sestre Milosrdnice, preporučuje se djeci predškolske dobi. Pa to je možda nešto novo, to prije ni bilo. So take your cock out, shove it in my ass, fuck me until you come. Oops, I mean fuck me in the ass cause I love Jesus. The good Lord